kad je bolno i kad se tom traženju otkrije Božja blizina, onda se mijenja pogled na sve. Onda otkrijemo i druge ljude oko sebe, u čijim je životima Bog učinio velike stvari. Prvi čovjek u čijem je životu Bog učinio neizmjerno mnogo je majka Isusova Marija. Dvije pjesme mnogo. Cijela zemlja pruža ruke, mi svoj traži ljubav i sreću, utjehu spas, gdje god da pođeš, 100 milja, molitvu čućeš, Ave Marija, gdje god da tražiš, 1000 milja, vječno će trajati.